Stigli smo noću. Usidrili se na 16 metara dubine i zaključili kako je vjerojatno riječ o otoku Santa Cruz. Ujutro je to trebalo provjeriti jer sidrište ispred glavnog grada Galapagosa, Puerto Ayore, čudno izgleda. Nadao sam se da nam karte nisu točne, ali nažalost jesu. Sidrište je potpuno otvoreno, bez ikakvog zaklona, osim iz smjera zapada, odakle nikada ne dolazi vjetar i valovi. To je baš tu smjestio glavni grad. Knjige kažu kako na Galapagosima nema vjetra, pa je očito da se španjolski urbanisti 16. stoljeća nisu previše zamarali planiranjem. Pramac nam se tako odmah okrenuo prema pučini i 600 milja udaljenom Ekvadoru. Usidrili smo se usred oceana na valovima koji se ne smiruju i u susjedstvu čudnih trgovačkih brodova. Onih što donose hranu i građevinski materijal s kontinenta Južne Amerike. Ali ima i drugačijih. Nekoliko izletničkih i 20-ak jedrilica. Moderne skitnice pod jedrima dolaze do svakog kutka zemlje na kojemu ima mora, s vrlo zanimljivim idejama i plovilima. Rado bih ih kritizirao, ali ne smijem, jer i mene ubrajaju u skupinu, najblaže rečeno, čudnih jedriličara. Osim toga, stigli smo u zabranjenu zemlju. Galapagosi su zatvorena zona za jedriličare, pod zaštitom su UNESCO, nacionalni park i tako dalje. Za dolazak treba posebno odobrenje vlasti iz Skita, koje nitko posljednjih 25 godina nije dobio. Tako kažu službeni dokumenti, časopisi i kolege. Iz tih razloga u Panami nismo policiji kao iduću luku naveli Galapagose, već Polineziju. Ovdje sada treba lagati da imamo neki kvar, na primjer na desalinizatoru, i da nam treba pitka voda. Glumimo tehničko pristajanje. Kako bismo se uvjerili što je od svega toga istina, Dubravko i ja uputili smo se u zagrljaj vlastima. Kako to i dolikuje najvećem zoološkom vrtu na svijetu, prvo su nas pozdravili pripadnici raznih životinjskih vrsta. A ulogu domaćina preuzela je poduzetna iguana. Poput iskusnog mornara u našim marinama, samoinicijativno je odlučila pokazati gdje je najbolji vez. Vješto nas je provela kroz labirint Puerto Ayore između izletničkih brodica, žutih taksija, teglenica i gužvu i metež luke koja život znači. Na otocima Islas Las Perlas iguane su delikatesa. Nudili su nas, ali smo odbili jer nam se žurilo. Na Galapagosu su, kao i sve ostalo, na sreću zaštićane. Dobro je počelo. U lučkoj kapetaniji, koja je kao i u većini zemalja na svijetu pod upravom vojske, dočekani smo vrlo ljubazno. Nitko nije pitao za dozvolu koju moramo imati, a nisu nam niti naplatili $100 po osobi, kao taksu za ulazak u nacionalni park. Sve je bilo gotovo za 10 minuta. Ono na čemu je Armada de Ecuador inzistirala jest to da potpišemo papir na kojemu su u 9 točaka nanizana pravila ponašanja na Galapagosu. Jedno korektnije od drugoga. Usput smo pristojno upitani možemo li im darovati koju majicu sa znakom hrvatske čigre. Ista priča ponovila se u policiji. Smješak, ljubaznost i srdačnost. Kako je Ekvador jedna od rijetkih zemalja za koju Hrvati ne trebaju imati vizu, nismo niti oko toga pitanja imali neugodnosti. Mogli smo se odmah posvetiti kornjačama. Po njima su otoci dobili ime, jer Galapago na španjolskom znači kornjače. Ima ih, ali puno manje nego li prije 300 ili 400 godina. Najveći dio tih lako ranjivih životinja pojeli su kitolovci i tobože istraživači, kojima je otoče bilo točno na rutama plovidbe po svijetu. Dramatični dokumenti i fotografije s početka 20. stoljeća i literatura iz ne tako davne prošlosti govori o tome da su jedriličari dali svoj doprinos istrebljenju nekih vrsta. Sada su pod zaštitom. Od konja i krava bodljikavom žicom, a od ljudi ekološkom svijesti i prometnim znakovima. Oboje podjednako nedjelotvorno.
Spletom raznih klimatskih okolnosti otoci Galapagosa su jedinstven prirodni park na svijetu. Rođeni su u vulkanskoj vatri, smješteni pod vrelo sunce ekvatora, a oplahuje ih nekoliko morskih struja. Iz smjera Paname dolazi svima znana struja El Niño. S juga Galapagose hladi morska struja koja dolazi s Antarktike. Zovu je Humboldtova ili peruanska struja. Sa zapada, protivno svim ostalim zakonima morskog gibanja, dolazi Cromwellova struja. Sve te okolnosti izazvale su takvu zbrku u moru i u zraku da na otocima uspijeva i živi sve ono čega drugdje nema ili se možda može naći zajedno samo u dobrim zoološkim vrtovima i botaničkim parkovima. Od Darwina godine 1835. do sada dobar dio stanovništva stoga čine prirodoslovci, biolozi, snimatelji i osobenjaci raznih vrsta. Ovdje ima oko 600 biljnih vrsta, od kojih je polovica endemska. I fauna je, kažu, dobrim dijelom endemska, iz tih razloga najvažnija na planetu. Nije riječ samo o iguanama, morskim i kopnenim kornjačama, već o nizu ostalih životinja. Ptice, kukci, puževi, gmazovi, reptili, pingvini s Antarktike, albatrosi iz Patagonije, čudni konji i magarci. Sve je to savršen poligon za razne hipoteze i istraživanja. Najzanimljivije su ipak kornjače. Nitko ne zna koliko su stare, je li koja upoznala Darwina i njegovog kapetana Fitzroya s broda Beagle. Najviše ih ima u znanstvenoj bazi, koja je ime dobila po mladom prirodoslovcu, čija je 4-godišnja plovidba brodom oko svijeta ostavila neizbrisive tragove. Kornjače tu paze i maze, imaju hladovinu i hranu. Jednu od ovih procjenjuju na 145 godina života, a imali koja 300 godina nitko nije mogao potvrditi. Nakon sistematskih pokolja kornjača, dio vrsta je sasvim izumro, a od nekih su ovdje posljednji primjerci. U ovom lijepom parku pod nadzorom stručnjaka spašava se što se može i generira podmladak. Iz inkubatora izlaze nove kornjačice i vraćaju na svoja prirodna staništa po otocima. Izlet po prašnjavom otoku Santa Cruz dobro nas je oznojio i izgladnio. U pravom trenutku zaštićeni ručak je sam došetao. Malo nam se rugao, a onda osjetivši da je ekološka svijest veoma širok pojam, hrabro pobjegao. Problem prljavštine lakše smo riješili. More ima temperaturu od 20 stupnjeva. Ono čega se pak nikako ne mogu riješiti, ugledavši školski brod ekvadorske mornarice, vrlo sličan našemu brodu Jadranu, jest spoznaja da ga mi nemamo. Hrvatska čigra je neka vrsta školskog broda, ali ne mornaričkog. Hoćemo li ikada ponovno smoći pameti i snage i vratiti se u uglednu obitelj pomorskih zemalja? Puerto Ayora je čist, uredan i nadasve simpatičan gradić s 4000 stanovnika. Sve teče u miru i bez galame, potezanja za rukave ili nametljivosti. Otoci žive od turizma, koji se unatoč nekim restrikcijama naglo širi. Turistička sezona traje 365 dana na godinu. Zbog iste klime tu nema podsezona ili sezone. Sunce je uvijek prisutno, a prosječne temperature zraka i mora se tijekom godine uopće ne mijenjaju. Na svim otocima zajedno živi oko 12.000 ljudi, od kojih barem 1000 nema ekvadorsku putovnicu. To su znanstvenici, fotografi, ronioci ili naprosto ekscentrici koji su odlučili promijeniti svoj život i pržiti se nekoliko godina na vulkanskoj lavi. Najpoznatiji svjetski poštanski sandučić nalazi se u južnom dijelu arhipelaga na otoku Floreana. Ovo je replika tog patenta kitolovaca koji su bačvu za pisma postavili još prije 300 godina. Svaka posada koja bi došla na taj otok pogledala bi imali pošte za smjer u kojem plove i odnijeli je sa sobom. Kažu da je stvar odlično funkcionirala. Gostima Galapagosa, osim prirode, nude se i suveniri i garderoba u ležernom ozračju. Većina toga dolazi sa kontinenta, sa Anda, gdje je ručni rad u bescjenje. Ima i hrane, od talijanske koju uvoze 2 tiha Sicilijanca do indijske i kineske. Ribe u golemim količinama i vrlo je jeftina. Piće je skupo,
Vina nema, pivo je loše, a najbolje brazilsko piće, caipirinha, priprema mrki tip iz Palerma. Figurice kornjača, tuljana i raznih ptica izrađene su od kamena ili drveta s kopna, jer na Galapagosu nema tih sirovina. Otočki kamen je vulkanski, porozan i neupotrebljiv, a drveća ili nema ili su pod nečijom zaštitom. To je barem jasno. Knjiga također ima, sa spektakularnim snimkama životinjskog svijeta i otočkih ljepota. Za putnike i mornare ima i najobičnijih za razmjenu. Daš jednu knjigu $1, uzmeš neku po želji. Malo smo osvižili brodsku knjižnicu, ali pritom pazili. Nije pristojno ostaviti nešto na hrvatskom jeziku. Ono čega na otoku nema dovoljno jesu električna energija, pitka voda i telefonske linije. Otvoriti internet stranicu prava je akrobacija, a poslati e-mail iz Puerto Ayore mnogo je teže nego fotografirati morskog psa i kornjaču kako zajedno plivaju. Ulična trgovina odvija se na temperaturi oko 40 stupnjeva. U tom okruženju teško se odlučiti za kupnju džempera s obronaka Anda izrađeno od lamine dlake ili ručno tkane tapiserije za brodski salon. Tim više što im cijene nisu stidljive, a plaća se u američkim dolarima. Isto kao u Panami. Dolar je službena valuta Ekvadora. Nemaju druge. Službeni naziv otočja nije Galapagos, već Arhipelago de Colón, u čast Velikom Kolumbu. Otkrio ih je biskup Paname, gospodin Berlanga, kada je krenuo širiti kršćanstvo u Peru, a vjetar i struje su ga zanijeli 900 km zapadno. Misionarstvo mu je propalo, jer nije naišao na domorodce, ali se iznenadio kada je ustanovio kako ipak nije prvi na otocima. 50 godina prije 1485. dojedrili su iz Perua poduzetne Inke. Nakon biskupa, 430 km dugačak arhipelag zauzeli su gusari, kojima je godinama bio skrovište i odlična baza za opskrbu vodom i mesom. Od kornjača, naravno. Potkraj 19. stoljeća teritorije napokon prisvojio Ekvador, što je najlogičnije, jer mu je najbliži, svega 970 km. Klima se dijeli na hladnu, suhu sezonu, koja traje od lipnja do prosinca. Onda kada je utjecaj hladne struje sa Antarktika najveći, pa se povremeno pojavljuje sumaglica, koju nazivaju garua. Preostalih 6 mjeseci je takozvana topla i vlažna sezona. Možda. Istina je da je cijele godine u podnevnim satima grad pust, jer se jedna od druge sezone razlikuju za samo 3 stupnja na kopnu i 4 stupnja na moru. U tim uvjetima niti turistima nije lako. Zbog manjka struje nema klima uređaja. Zbog manjka vode nema leda. Onima kojima nije loše su ribari. Love toliko da veći dio dana mogu ljenčariti. Kažu, nema tih turista koje mi za 2 sata lova na dan ne možemo nahraniti. A što Njemci i Amerikanci ne pojedu, šaljemo u Guayaquil i mantu na konzerviranje, da im se nađe za kasnije. Uz njih još dobro žive i pelikani. Pitomi su siti i nezgodni ako vam lete iznad glave. Metabolizam im je brz, kao u galeba, ali su količine veće. Postotak pogodaka također. Glavna živost je u luci. To je i razumljivo, jer Ayora je glavni i najveći grad otočja. Luka je plitka, pa sve što dolazi mora biti na sidrištu prekrcano na manje brodove, teglenice i dogurano do pristaništa. U njezinoj blizini su nužni servisi, oprema za brodove, dućani s hranom i nekoliko restorana. Pogon radi po danu i noći. Jedino u nedjelju sve stane. Ima crkva pravo. Jedan dan treba biti za odmor. Razlike plime i oseke iznose do 3 metra, što se vješto koristi za održavanje brodica. Sreća je da je tako, jer na otocima nema niti najmanje dizalice. Kome treba neki ozbiljni zahvat na brodu, taj može u Ekvador, u Panamu ili u susjednu 3000 milja daleku Polineziju. A može i zaplakati. Duhovita posada Čigre odmah je predložila da ovdje obavimo remont koji nismo u Panami. Kažu, pa imamo koper, antivegetativnu boju. Može, odgovorio sam, ali u vlastitoj režiji. Ovi domorodci traže $8 na sat i ne žure previše. Moji junaci su se nakon toga razbježali na cijelodnevne izlete. Transport robe na relaciji Ekvador-Galapagos uglavnom je jednosmjeran, osim ambalaže. Otoci sve trebaju, a ništa ne daju. U matičnu zemlju odlaze samo dolari od turizma i riba. Tko želi teretnjakom u Južnu Ameriku, može gotovo besplatno.
Za samo $15 ima 3 dana plovidbe i puni pansion. Pitanje je samo hoće li ikada stići, jer brodovi im nisu nešto posebno. Darwinov zapovjednik, kapetan Fitzroy, bio je nakon Jamesa Cooka najbolji kartograf britanskog admiraliteta. Otok Santa Cruz od tih vremena ima dobru kartu, a iza ostale se zna gdje su i kako izgledaju. Mladi Darwin je predložio da se ovo sidrište nazove Academy Bay. U njemu taksi ima njujoršku žutu boju, a točka 6 Armadinog manifesta govori kako na njemu svatko mora nositi pojas za spasavanje, bez pardona. I naravno da ruski brodovi trebaju imati natpis na ćirilici. Po akademskom sidrištu plivaju i morski psi, bez šale. Oni sa glupim izgledom, glave koje znalci nazivaju čekićarima. Ima ih toliko da nikome nije bilo do kupanja, čak niti s ovim luksuznim pojasevima. Kada ih skinete, tuširanje je obvezatno, ovaj puta po brodskim regulama. Boravak na Galapagosu prešao nam je u rutinu. Božo je preuzeo brodsku nabavu. Kad on ode u grad, na čigru se donose specijaliteti. Ja volim kad Božo ode u dućan, onda znam da je stvar izvjesna. Mario je zadužen za brodsku higijenu. Za primjer, ostalima tušira se 6 do 7 puta na dan. Nije stidljiv, a i ne obazire se previše na pravila ponašanja ekvadorske mornarice. Branka je pak dopalo nadgledanje lučkih operacija. One su beskonačne, zanimljive i često graniče sa cirkuskim akrobacijama. Prvo je čekao da eksplodiraju plinske boce, koje radnici bacaju kao kamenje, a zatim da im vozni park ode u podmorje. Sve se to nije dogodilo, unatoč na izgled nespretnim ljudima i lošim brodicama. Sve se preveze sigurno do obale. Promet u Akademiji zaljevu je stalan, jer osim tereta tu su izletnički i putnički brodovi. Jedna od 9 točaka pravila igre u nacionalnom parku govori i sljedeće. Kada jednom dođeš na sidrište, tu i ostaješ. Na izlete oko otoka može se samo na organiziran način. To znači, ostavi barku ovdje, a kupi si kartu i ležaj na nekom od domaćih brodova. U tu priču se uklapa i nama prepoznatljiv putnički brod i sada se zove Ambasador. Samo mu vlasnik više nije Atlas iz Dubrovnika. Ima ekvadorsku zastavu, a 2 glavna časnika i dalje su naši pomorci. Pa netko ga mora znati voziti. Izleti traju 2 do 3 dana i provode se točno određenim rutama. Atraktivnim i uz puno brige za okoliš koji iskreno žele očuvati. Na taj način kontroliraju tko i gdje roni, kako se lovi riba i gdje će se odložiti smeće. Jednostavno, primjenjivo i negdje drugdje. Tko odlazi na susjedni otok, to mora prijaviti i dobiti suglasnost. Kada ondje jednom spustite sidro, pravilo se ponavlja. U kodeksu ponašanja piše i to kako se po sidrištima ne smije divljati i da je maksimalna brzina svih čamaca 4 čvora. Posebno je naglašena logična stvar da je smeće zabranjeno odnositi na obalu. To čini netko drugi.
Da, Banana Republika. Gdje je to? Pita se i Tuljan. Od ostalih brodova na sidrištu izdvaja se golem elegantni tunolovac. Čim smo ga ugledali, rekao sam momcima, kladim se za $100 da je na njemu barem jedan kaljanin. Nitko nije prihvatio ponudu. Pogriješio sam. Zapovjednik Betty C. nije iz Skalija, već iz Bibinja. Jedan mornar je iz Žmana na Dugom otoku, a drugi iz Splita. Upravitelj stroja također je sa Dugog otoka, a i vlasnik je naše gore list. Matična luka im je Manta u Ekvadoru, a na Galapagosu love tune. Nismo se pošteno niti snašli, a Barba, gospodin Lisica, poslao nam je ekipu sa zadatkom da napune čigrine rezervoare. S vodom i gorivom, do vrha. Zahvalio sam mu i želio platiti, a Bibinac je samo odmahnuo. A što je to, sitnica? Toliko na dan potrošimo na klima uređaja i hladnjaka. Večeras vas vodim na večeru, u disko i noćni život Galapagosa. Jednostavno je završio kapetan. Niti mornari nisu željeli napojnicu. Nezgodnu situaciju spasio je Spličan. Nisam 12 godina bio kod kuće. Imate li možda jednu hrvatsku zastavu? Trenutačno ne love ništa, jer imaju ozbiljan kvar na hlađenju. Podvodno zavarivanje cijevi koje propuštaju je u tijeku i pitanje je kada će dalje. Da, ipak znaju nešto uloviti, uvjerili su nas s jednom tunom od 20 kilograma. Na čigru smo je prebacili gumenjakom koji je zaplivao u krvi, a zatim je nastala gozba. Strašno. Ajde sad. Pelikani ili leteće pantagane, kako im tepa Dudo, došli su na svoje. Ti ne biraju, a i plašljivost ih napusti kada je hrana dobra. Sve ribe koje ulovimo prolaze kroz ovaj tretman. Čišćenje, guljenje i filetiranje. Ribu čistimo na boku čigre, jer tu je paluba najniža i lako se ispere. Prljav je to i neobičan posao za većinu naših mornara, ali se privikne. Hrana je hrana, a morska govedina je jedna od boljih. Ponekad nam se u žaru borbe neka od silnih škotina malo impregnira i natopi ribljom krvi, ali to nije problem. Kada se na 7 bofora zategne konop, u njemu ništa ne ostaje. Prije smo ribu jeli prema ubrzanom sustavu. 2 dana zaredom, po 2 puta svježu, a zatim 3 dana marinadu. Sada je malo drugačije jer imamo zamrzivač do -15 stupnjeva, pa riba traje duže. Fileti se mogu i osušiti. Treba ih malo posoliti i staviti 2 do 3 dana na vjetar. Tropsko sunce tom procesu ništa ne smeta, ali treba paziti da u blizini nema muha. One jedine mogu upropastiti proizvodnju našeg morskog pršuta. Isto meni. Biftek. Sjeverno od otoka Santa Cruz nalazi se mali otočić Baltra, nizak i sasvim ravan. Bio je idealno mjesto za izgradnju američkog vojnog aerodroma u Drugom svjetskom ratu. Preko njega Galapagos ima 2 puta na dan vezu s Ekvadorom. Avion prvo leti u Guayaquil, najveću luku Ekvadora, a zatim se strmo penje pod Ande do Quita, glavnog grada. Od posade oprostio sam se tradicionalnim pićem Monara, kojega vozimo još od Kariba. I onda neka netko kaže da nismo disciplinirani. U 3 mjeseca jedva da smo taknuli u galon najboljeg barbadoskog ruma. Da, to obavezno. Oko toga se nemoj truditi previše. Pred momcima je nastavak jedrenja preko Tihog oceana.
Do prvoga sljedećeg kopna imaju oko 25 dana plovidbe. Bilo bi mi draže jedriti s njima, nego li obavljati logistiku iz Hrvatske, ali što se tu može? To je projekt u kojemu sudjeluje mnogo osoba. Imamo žestok ritam plovidbe i mnogo obveza. Sve treba neprestano nadgledati, sinkronizirati i brzo i energično rješavati teškoće koje se pojavljuju. Iz tog razloga netko mora biti u uredu u Zagrebu. Šteta je što to moram biti ja. Vira Ankoru, digni sidro, pravac Polinezija. Golemeta je Tihi ocean, 3 puta širi od Atlantika. S ekvatora na kojemu je čigra i gdje nema vjetra sada treba čim brže 500 do 600 milja prema jugu. U pojas stalnih jugoistočnih vjetrova koji će čigru pratiti sve do Australije. Prvo iduće kopno na ruti je sada otok Hivaoa u arhipelagu Marquisas, otoka u francuskoj Polineziji. Malen je to otočić promjera 5 do 6 km. Neće ga biti lako pronaći jer je 3000 milja daleko. Ali se isplati jer su na njemu pokopani slikar Paul Gauguin i šansonjer Jacques Brel. Za 8-članu posadu, radni dan na čigri započinje odmah nakon doručka. Svatko dobije neki od rutinskih zadataka, jer barku treba održavati. Ako posla slučajno nema, a obično ga ima, treba ga izmisliti. Nerad nije dobar za brodsku disciplinu. Stoga, momci, navalite. Ovaj vinč treba se vrtiti i vrtiti. Nakon njega, na redu su preostalih 16 komada. Pa ruzina, pa krpanje jedara, pa pituravanje palube, pa opet sve iz početka. Kroz širine, kroz oluje i tišine, Hrvatska će čigra poploviti zemljani krug. Samo nam plovi, samo nam leti, neka te čuva, nek nad tobom bije, neka te svojom ljubavi grije. Dobri milostivi Bog.